Dragi gledatelji, dobro vam večer. Evo, kao što vidite, mi smo opet na terenu, a naravno da imamo za to jako dobar razlog. Naime, večeras se u sklopu Zadarske večeri održava veliki koncert Nene Belana i Fiuminsa. A dok čekamo koncert, mi smo odlučili malo pročekulati sa Nenom Belanom. Neno, dobro večer, kako si? Dobro večer i pozdrav svim našim gledateljima. Evo, odlično smo, čekamo početak prvog dijela našeg koncerta večerašnjeg. Tu smo već stari gosti, ovo je možda jedno 6-7 puta danas po ovom prostoru, tako da sve već rutinizirano, sve pod kontrolom i eto, čekamo da se popunimo binu i da zabavimo ljudi. Vjerujem da će reakcije publike biti odlične, s obzirom da ste ovdje već 6 puta. Pa obično ovdje bude super, da, ljudi se zabave, pjevaju, to je noćni klub gdje ljudi izlazi, popularan noćni klub gdje se ljudi izađu zabaviti, mi smo tu da kataliziramo tu zabavu i to je to. Jel volite svirati u Zagrebu? Volimo svirati svugdje. Znači, svugdje gdje nas žele, gdje nas vole, gdje znamo naše pjesme, a Zagreb je svakako jedan od takvih gradova. Evo, moram ti čestitati, naime, samo jel, 5 nominacija za Porin. Kako si reagirao kad si saznao? Pa šta, možda ću biti malo neskroman, ali već sam se navikao na te nominacije, to mi je već ukupno 18 nominacija u životu, a dobio sam do sada 9 Porina. Sad, da li ću biti 10. ili ne, to je sad manje bitno. Novinar me je ovih dana često pitao to pitanje, ja kažem, brončana medalja na olimpijadi je to veliki uspjeh, to svi zaboravljaju. Znači već sama činjenica da peterostruko imam nominaciju je veliki uspjeh. Znači tu sam u 3 ušao, a sad kipić više manje ako bude, kako bude sudbina. Koja ti je najdraža ovogodišnja nominacija? Pa najdraža mi je svakako za pjesmu godine. To je ipak jedna od one dvije najbitnije kategorije, album i pjesma godine. To sam već jedan put uspio osvojiti sa pjesmom Zar više nema nas, koju sam autorski napravio, a izveo zajedno sa Maksimom Savićem. Tako da i to imam u svojoj kolekciji, ali šta bude, bit će. Zapravo je pjesma Ulicama grada pokupila najviše nominacije. Jesi li očekivao takav uspjeh kad si radio na njoj? Pa, kad radim na pjesmi, ne razmišljam o nekakvom Porinu, nego radim na pjesmi. Znači, pokušavam da pjesma zvuči onako kako sam zamislio i to mi je najbitnije. Onda mi je druga faza bitno da to publika prihvati, a treća faza je ta eventualno kakva nagrada je to, ali to mi je najmanje bitno. Mislim, najvažnije mi je da pjesma dobro ispadne onako kako sam ja zamislio i kako sam osjećao da treba biti i da eventualno publika tu pjesmu prihvati, a ovo je definitivno prihvatila. Čak se nalazi, vidim, još visoko 4. na top listi od ljeta, na ovoj državnoj top listi. Evo, snimili ste i zanimljiv spot za istoimenu pjesmu. Koja je poruka spota i pjesme same? Pa, poruka pjesme je ljubav prema ljepoti življenja. Znači, lijepi moj život, srce mi se smije, a sam spot je zamišljen kao parafraza Malog mista, one čuvene serije, s obzirom na moje porijeklo i tako dalje, to sve skupa ispala jedna zgodna pričica, a u pjesmi pjevam i o svojim prijateljima, pa smo i volontirali, stvarni prijatelji života glume u spotu, tako da sve skupa vrlo životno, kao što je i pjesma. Ulicama grada lutam svaki dan, u duši toplina hodam nasmijan, jer uvijek idem onom stranom gdje me sunce grije i uvijek samom sebi kažem lijepi moj živote, srce mi se smije. I tada pjevam ovu pjesmu staru i gledam nebo
sreće, te riječi koje volim, koje nikad umrijet neće. Sretnem drage ljude, sretnem drage ljude, prijatelje svoje, sve osjećaje bojim, osjećaje bojim u najljepše boje. I uvijek hodam onom stranom gdje me sunce grije, i uvijek samom sebi kažem hvala ti živote, srce mi se smije. I tada pjevam ovu pjesmu staru i gledam nebo, pjevaju i anđeli. I tada pjevam ovu pjesmu sreće, te riječi koje volim, koje nikad umjet neće. Ulicama grada lutam svaki dan, koracima mekim, lakim kao san. I uvijek idem onom stranom gdje me sunce grije, i uvijek samom sebi kažem lijepi moj živote, srce mi se smije. Evo, nakon tolikih godina na sceni i nakon toliko hitova, otkud ti još uvijek inspiracija, otkud je crpiš, jel iz života ili imaš neku muzu možda? Definitivno iz života, znači pjesme nastaju kao produkt nečeg proživljenog ili promatrujući svijet oko sebe, a ima ih i dio pjesma koja je nastao kao nekakva fikcija. Ali interesantno da se često ta fikcija poslije ostvari u životu. Da smo neku pjesmu napravili, onda se nađem za 10 godina u toj situaciji. Jel imaš još puno toga za dati svojoj publici? Ja vjerujem da imam. Dobro, evo, znači pet nominacija. Peta nominacija je za kompilacijski album Oceani ljubavi. Na njemu se nalaze sve pjesme koje si pjevao na festivalu Šibenske šansone. Zašto ti je taj festival toliko bitan? Pa, praktično taj festival je obilježio ovaj zadnji, treći dio moje karijere i sve bitno što sam objavio zadnjih 10 godina, stvari promovirao sam preko tog festivala. I nekako nakon te 10. jubilarne pjesme i nakon 10. jubilarnog pojavljivanja na tom festivalu sam osjetio potrebu da to sve skupo objedinim u tu jednu zgodnu kompilaciju, jer to su sve pjesme koje su mahom uspješne, koje su meni pomogle u tom zadnjem dijelu moje karijere i koje publika voli. I tako da mislim, to je recimo svojevrstan best of Nene Belana zadnjih 10 godina. I mislim da je to pun pogodan ta kompilacija. A nazvao se po u tom momentu zadnjoj pjesmi koju sam pjevao, naravno u međuvremenu se pojavila i Ulicama grada, pa sam došao na ideju nekoliko mjeseci kasnije da objavim i u vinilnom formatu, tom arhaičnom, onako za dušu, i htio sam ugurati ovu 11. pjesmu, ali nije stala jer vinil ima ograničenje od 80 i nešto, manje minuta, pa nije mogla stati. A kako to da ste napravili vinil izdanje?
Pa tako, to mi možda vidim da je to neki lagani trend u svijetu, da mnogi sad opet postoji na određena, doduše malobrana, ali postoji na grupa ljudi koji još uvijek imaju gramofon, ja sam spadam u te i volim poslušati tu i tamo, volim čuti ono podsjetanje plodi, ima taj lijepi, topli analogni zvuk i onda mi je, eto, u dogovoru sa svojom kućom dala se rekla, sam došao na ideju da to ostvarim. I tako je bilo, znači, izašao je vinil i prodao se ti naš. Nije veliki, ali kako smo zamislili, tako je ispalo na kraju. Jel bi mogao izvojiti najdražu pjesmu sa festivala Šibenske šansone? Ha, svaka ima svu priču i sad teško je reći koja je najdraža, ovisi o momentu. Možda Srce od leda je bila ona koja prva krenula sa nekakvim većim uspjehom, koja je trasirala u stvari sve ono dalje što se događalo, tako da na neki način nju bi mogao izvojiti, mada eto, zar više nema nas, je zaslužila i Porina za pjesmu godine, Rijeka snova je definitivno rasturila i tako da je svaka od tih pjesma svoju priču, tako da je u stvari odgovor da ne bi baš mogu izvojiti posebno jednu pjesmu. Sve su mi tu, u srcu. Kako divan je grad, budi se dan, jer sam da si ti, ta ljubav je da. Vi ste zapravo proslavili kao Neno Belan i Đavoli, a sada ste već preko 10 godina Neno Belan i Fiumensi. Koja je razlika između tadašnjeg vremena i današnjeg? Pa razlika je prije svega u društvenom uređenju. Država se promijenila, naravno, onda je bila jedna država, danas druga. Drugačije se živilo. 80 su zapamćene ne samo iz perspektive mog gledanja kao nekako ležernije godine nego što je danas. Danas je malo kapitalizam stisnuo ljudi, eto vidite sami, nemaju posla, kriza i tako dalje. Nije lako, nije ni onda bilo lako na neki način, ali neke stvari su možda bile lakše. Tako da, u svom slučaju, to je bila lijepa mladost i rado bih ponovio kad bih imao priliku. Jel vam došlo ikad da dignete ruke od svega? Kao bend cijeli? Da, došlo mi je ruke jednom u životu, da dignem ruke od svega, a to je bilo prije osnivanja grupe Đavoli. Dakle, prodao sam gitaru, rekao sam više se neću baviti glazbom i studirao sam elektroniku. I onda se pojavio jedan moj prijatelj koji mi je opet nešto uvukao neku priču 50-ih i 60-ih godina i onda ajmo band. I nakon 3 godine, nakon što sam prodao gitaru i prestao razmišljati da ću se baviti kad glazbom, je to nekako samo od sebe opet došlo i mu njemi to stvari krenulo već za godinu dana, smo mi imali karijeru u bivšoj državi. Ja. I kakav je osjećaj danas stati pred publiku u odnosu na ono kako je bilo na početku? Je li to ista energija? Pa, energija je definitivno ista, naravno da ovisi o mjestu, vremenu i prostoru, nije svugdje isto, nisu svugdje isti uvjeti, ali ako su ispunjeni oni uvjeti koji mi volimo da jesu, to je super publika, lijepo zvučenje, dobar zvuk, malo da smo mi raspoloženi, odmorni, to onda je to uvijek isto, znači uvijek je super. Ja. Kao što je bio i prvi koncert, tako će biti i mnogi sljedeći. U svakom slučaju, što bude, bit će. Ja. Na radiju Angel Rolling Stones i to me vratilo u prošlost davno kad smo se družili do kasno u noć. Juče se stvorila tvoja slika ispred mene, osjetio sam nešto ili mi se učinilo na tren kao nekad davno kad sam bio u tebe do zaljubljen. Do zaljubljen, do zaljubljen.
jedem. U stvari o što pričam pomalo je glupo i bez veze. Toliko je vremena prošlo, a ja mislim na tebe. Svati, patim, osjećam se izgubljen, a volio bi ponovo da budem ludo zaljubljen. Ludo zaljubljen, ludo zaljubljen, ludo zaljubljen, ludo zaljubljen. Ludo zaljubljen, ludo zaljubljen, ludo zaljubljen, ludo zaljubljen, ludo zaljubljen, ludo zaljubljen. Evo, vječiti i nepopravljivi romantik, to su epiteti kojima te najčešće opisuju, bi li se ti mogao složiti s time? Pa, obično volim da pjesme više govore o meni nego ja samo sebi. Ja svoj nekakav privatni život držim samo zatajan sam i ne volim to potezati po nekakvim žutim varijantama, tako da slušajte pjesme i skužit ćete sve. Na tvojim koncertima čest je slučaj da se dogodi neka prošnja da mladić zaprosi djevojku. Jel imate možda danas nešto slično u planu? Pa mi to ne planiramo. Dođu nam ljudi i zamole znači, nas. Znači nema dogovora? Nema dogovora i eventualno prije koncerta ako neko dođe pa kaže to prošle godine bila jedna zgodna situacija, mladić je došao, djevojka nije znala čemu se radi, on je rekao, pošto su članovi nekakve karnevalske skupine, on je rekao da će izaći promovirati tu njihovu karnevalsku skupinu i oni su izašli na dogovoreno na vino noći, pošto je to kao njihova najromantičnija pjesma bila i onda je on nju zaprosio pred punim domom sportova i tako. Dosta lijepo to je skoro zgodno. Evo, manje je poznato da radiš i kao DJ, evo, kako ide karijera na tom planu? Pa to sam radio prije 10 godina, jer smo par godina sam se tim bavio kao dopunsku djelatnost, ali više baš to i ne radim jer nemam jednostavno vremena za to, pošto sam nekako zadnjih nekoliko godina stvarno karijera mene i mog band of humans je išla prema gore i prezauzeti smo, ne stignemo ni mi sve ostvariti ono što smo zamislili, a kamoli da se još bavim sa tim. Znači recesiju ne osjećate? Pa kuc za sad mi ne, a eto, nadam se da će potrajati. Dobro nas ide, stvarno ne trebamo se žaliti. Kako komentirate situaciju trenutnu na hrvatskoj estradi i jeste li možda zamijetili neko novo ime koje bi moglo nastaviti možda jednog dana vašim stopama? Pa, situacija nije samo na hrvatskoj estradi takva kako je, nego čini se u svijetu. Znači, došlo eto do demokratizacije medija, do pristupačnosti, zahvaljujući naravno razvoju interneta ili kompjutera, pristupačna tehnologija koja omogućava svima da praktično ako imaju malo bolji kompjuter kući imaju studio, pa onda svi sad snimaju, svi nešto, znači išlo sve u širinu, u količinu, u kvalitetu produkcije, jer je tehnologija stvarno napredovala, ali čini mi se da ona suština ili ideja, ono što je najbitnije, ili emocija, ako možemo to tako nazvati, pjesma je u prosjeku se smanjila, ima i dalje jako kvalitetnih autora i izvođača, ali u tolikoj masi oni se pomalo gube i zahvaljujući vama medijima koji
možda često promovirate nešto što ne bi trebali. Je to tako, ali dobro, to je vjerojatno odraz ovog trenutka u kojem živimo i to su nekakva pravila na koja mi ne možemo utjecati. Ali možemo ovako nešto reći o tome. Znači je neko novo ime? Pa ne znam, vjerojatno ima mladi, znam da ima puno bendova po tim garažama da sviraju, ali ja jednostavno nemam vremena se pojavljivati na takvim mjestima, a neki snimci nisu stigli do mene, ali siguran sam uvjeren da ima, da među njima svima u toj količini čuči neko novi. Ja. I koji su planovi sad u nekoj daljnjoj budućnosti? Pa plan koji je najbliski, to je izdavanje sljedećeg našeg live CD-a. Znači, radi se naime o tome da smo po prvi put u karijeri, ja i moj band Fumesi sa još pripadajućim gostima i proširenom ekipom, izveli u tvornici u veljači dva fantastična koncerta na način ako se popularno kaže bez struje ili unplugged, znači sve akustični instrumenti, što je donijelo jedno osvježenje u zvuku, jedan novitet i to smo na sreću snimili, oba dva koncerta, i sad u studiju je taj materijal, mi to malo sad čistimo, popravljamo i tako dalje. Pardon, i negdje do 6. mjeseca bi trebao izaći dupli, dvostruki taj Unplugged CD po uzoru na onaj popularnu seriju Unplugged-a MTV-a koji su bili popularni 90. godina, to nas je nekako inspiriralo. Evo, 20 godina poslije mi isto smo se dali u taj projekt i jako lijepo zvuči, mi smo zadovoljni i vjerujemo da će kod publike to dobro proći i na taj način ćemo održavati ponekad i u budućnosti koncerte. To je malo zahtjevnija produkcija jer nas je puno i tako dalje i skuplje, ali evo, imamo sad priliku, recimo 9. svibnja u Danima Porina ćemo na ljetnoj pozornici u Opatiji odsvirati takav jedan koncert i za našu publiku koja nas voli i prati u Primorsko-goranskoj županiji. I vjerujem da će biti još tih prilika da sviramo taj Unplugged ili bez struje, jer mi to volimo, nam se to sviđa i nekako uživamo u tome. Evo, jedva čekamo da izađe. Da. I mi. Još jedno pitanje za kraj, nakon svega što ste postigli, znači kao solo izvođač i kao band, je li ima nekih neostvarenih želja? Pa uvijek ima neostvarenih želja, jer da nema neostvarenih želja, onda bi nekako stali, čini mi se. Znači, uvijek imamo nešto se pojavi novo, nekakva ideja. Evo sad je bio Unplugged, recimo, to je zadnja ideja koja se otvorila i koja nas je vukla prema tom novom projektu kojeg još nismo u stvari do kraja i zaokružili. Pa imamo dalje želja, bit će. Ono sad, one se pojavljuju same od sebe. Biće, evo. Prskalice se pale. Hvala vam lijepo na razgovoru, mi vam želimo puno sreće večeras, iako ne sumnjamo da će biti odlično kao i inače, i eto, nadamo se da se vidimo nekom drugom zgodom i želimo vam naravno puno sreće na Porinu. Hvala lijepa i pozdravljam još jednom vašim gledateljima i puno sreće vašoj mladi televiziji. Hvala, pozdrav. A mjesečina svitli u njemu duboko. Ja slušam te tvoje nježne riči i svaka od njih nježno mi dušu izliči. Sa tiho tvoja mater spava, ne smi se probudit, jer ja ću te ljubit. Tu smo, na otoku sreće, imali di veće, baby, za nas.
te, moga bi ovako umrit od lipote. Tuče uraz kampanela i uvi kad je čuješ, značeš da je tvoja moja ljubav cijela. Toku sreće imali diveće, baby, za nas. A ti si moja tajna, moja zvizda sjajna. Nina, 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 Nina,